Poštovani gledatelji, lijep pozdrav, počinje Dnevnik. Ostanite s nama i doznajte što smo sve za danas pripremili. Reorganizacija ureda državne uprave. O mogućnostima pripajanja županijama raspravljalo se na sastanku s predstavnicima Ministarstva uprave. Virovitičko-podravska županija raspisala natječaj za pomoćnike u nastavi. Potrebitim učenicima osnovnih i srednjih škola pomoć pristiže u siječnju. Infrastrukturni radovi u Čačincima, pri kraju izgradnja kanalizacijskog sustava i nogostupa u Lipovačkoj ulici. Početkom iduće godine uredi državne uprave trebali bi se pripojiti županijama, što će u konačnici dovesti do racionalizacije troškova, decentralizacije uprave, ali i brzine i kvalitete rješavanja usluga. Zaključak je to sastanka održanog u Virovitici, kojem su nazočili predstojnici ureda državne uprave iz cijele Hrvatske. Najavljena reforma javne uprave trebala bi dijelom biti provedena početkom iduće godine. Jedna od najvećih reformi koja bi trebala donijeti više milijunske uštede odnosit će se na pripajanje ureda državne uprave županijama, a bila je to jedna od tema sastanka predstojnika svih ureda državne uprave održanog u Kapela dvoru kod Virovitice. Prema prijedlogu zakona, uredi državne uprave bi jednim dijelom ili prenijeli poslove na županije ili bi apsolutno prešli u sustav županije. Jedna tema što je zanimljiva i nama županijama, isto kao i uredima državne uprave, je prijedlog i nacrt novog zakona o sustavu državne uprave, gdje bi županije trebale preuzeti dio poslova koje sada rade uredi državne uprave. Svakako tu vidim priliku i u poslovima školstva, prometa, hrvatskih branitelja, ono što i sada rade županije. Ukidanje ureda državne uprave je mali korak u cjelokupnoj potrebnoj reformi sustava državne uprave. Sve to trebalo bi dovesti do racionalizacije, bržeg rješavanja predmeta, manjih troškova za građane, podizanje kvalitete, ali i blizine za građane pri pružanju usluga. Na taj način, znači, započinje prava decentralizacija, jačanje samih županija i možemo reći još bolja, efikasnija i dostupnija usluga svim građanima. U samom organizacijskom smislu neće biti velikih promjena. Uredi će ostati, znači, i dalje na pozicijama na kojima su i bili. Mislim da je manje bitno da li se mi zovemo županije, uredi državne uprave. Ono što je cilj preuzimanja ovih poslova, da bi se pomoglo građanima, da se smanji birokracija, da se smanji papirologija, jednostavno da skratimo građanima šetnju i muke kod bilo kakvih poslova. A osim reforme javne uprave, na sastanku su predstavljeni i modeli povrata nacionalizirane imovine grofovskim obiteljima, ali i novi zakon o potpomognutom području. Prije svega bi tu ih izdvojio i povrat zemlje, što muči mnogo naših načelnika. Imali smo na zadnjem kolegiju načelnika i gradonačelnika, čuli smo velikim problemima oko povrata zemlje grofovima. Ide novi zakon o potpomognutom području, s tim u vezi će biti promjena i na području Virovitičko-podravske županije, gdje očekujemo određene mjere za stambeno zbrinjavanje na potpomognutim područjima, gdje će jedan dio naših općina ući u to potpomognuto područje. Jedinice lokalne i regionalne samouprave u postojećem su obliku formirane 1993. godine, i ovakav se ustroj pokazao dobrim, no decentralizacija bi trebala dovesti do smanjenja troškova i velikog državnog aparata, što bi trebalo rezultirati uštedama i boljom učinkovitošću. Niti jedno dijete kojem je pomoć potrebna neće ostati samo. Dobit će potrebnu brigu i skrb. Riječi su to Virovitičko-podravskog župana Igora Androvića, kojima je naznačio da će županija pronaći rješenje za djecu s teškoćama u razvoju koja su početkom školske godine ostala bez pomoćnika u nastavi. To se dogodilo zbog ograničenih sredstava, pa sva djeca kojoj je potrebna pomoć u svladavanju nastavnog sadržaja nisu bila uključena u EU projekt IN-IN, integracija i inkluzija. Županija je stoga u suradnji s općinama na tome području raspisala natječaj za
dodatnih 18 pomoćnika u nastavi, koji će brinuti i skrbiti za 18 djece s teškoćama u razvoju. Izabrani pomoćnici diljem županije počet će raditi 1. siječnja iduće godine, a ovaj projekt financirat će se po modelu u kojem će 50% sredstava izdvojiti Virovitičko-podravska županija, dok će preostalih 50% izdvojiti jedinica lokalne samouprave u kojoj se dijete nalazi. Rok za podnošenje prijava je 8 dana, a pomoćnici će raditi u osnovnim i srednjim školama u kojima je pomoć djeci potrebna. Stoga smo odlučili pokrenuti jednu inicijativu mi sa razine županije zajedno sa jedinicama lokalne regionalne samouprave da i tih 20 djece isto tako dobe pomoćnika u nastavi i da budu pokriveni samopomoćnicima kako bi im se olakšao rad u dogovoru sa jedinicama lokalne samouprave, dakle sa svim onim jedinicama lokalne samouprave gdje postoje djeca sa teškoćama u razvoju, a koja nisu imala pomoćnike u nastavi, dogovoreno je da snosimo troškove mi županija 50% i 50% jedinice lokalne samouprave. Prije više od 10 godina u Čačincima je počela gradnja kanalizacijskog sustava. No zbog nedostatka novca u državnom proračunu ili nerazumijevanja vladajućih, do danas još nije završena. Prije 2 godine projekt je ponovno pokrenut, a ovih dana završavaju se radovi u Lipovačkoj ulici. U sustav kanalizacije stanovnici tog kraja dobit će i prijeko potrebne nogostupe, a u planu je i projekt koji bi kroz sljedeće 3 godine kanalizaciju trebao dovesti u sve čačinačke domove. Nema u Lipovačkoj ulici u Čačincima kanalizacije, ali ni nogostupa, pa do dućana ili škole nema druge nego hodati po cesti. No ne još zadugo. Pri kraju su radovi na izgradnji sustava kanalizacije i nogostupa. Jer ovo je dosta prometna ulica, županijska je cesta i dosta male djece ide u školu ovom ulicom i to nam je bio jedan od prioriteta da evo izgradimo i taj nogostup kako bi osigurali i sigurnost u prometu. Projekt vrijedan 2 milijuna kuna koji će na gotovo kilometar dugoj dionici osigurati uvjete života primjerene vremenu u kojemu živimo, naravno pozdravljaju i stanovnici Lipovačke ulice. Puno nam to znači, puno, jer ide po kanalu, otpadne ove vode, pa smrdi ko, znate. Pa narod ide tu po asfaltu, pa to je saobraćaj, Bog tjedan, kod je autoput. Bukvik, Pištana, Bukvik, Čačinci, a da. I zašto ne bi trebalo biti stazen? A nego narod ide po asfaltu ide. Ne daj Bože da se desi dijete koje strada i to sve. A da. Sustav kanalizacije u Čačincima počeo se graditi još 2007. godine, no radovi su zbog nedostatka novca ubrzo prekinuti. Novi je model financiranja pronađen prije 2 godine, pa je gradnja ponovno krenula. Sredstva su osigurana iz Hrvatskih voda i u proračunu općine Čačinci. Investitor je komunalno poduzeće Voda d.o. Orahovica, gdje je općina Čačinci suvlasnik. I evo, nadamo se da kroz kojih par dana će biti sve gotovo ovdje u Lipovačkoj ulici. No to nije kraj, jer kanalizacije nema u još nekim dijelovima Čačinaca. I u suradnji sa gradom Orahovica, sa komunalnim poduzećem, mi smo krenuli izradu aglomeracije Orahovica-Čačinci, gdje je uvrštena kanalizacija Čačinci, izgradnja vodovoda u naseljima Vojlovica i Humljani. Nadamo se, evo, i inzistirat ćemo na tome da u 2019. godini projektna dokumentacija, odnosno sva dokumentacija koja je potrebna da bude gotova, a u 2020. da onda krenemo sa ovim završnim dijelom i da u roku godinu dvije završimo kompletan ovaj projekt kanalizacijskog sustava naselja Čačinci. A onda ostaje i riješiti komunalnu infrastrukturu u ostalim naseljima te općine na istoku Virovitičko-podravske županije. Postoje nekakve intencije od strane Hrvatske vode i Vlade Republike Hrvatske da bi se išlo na nekakve drugačije projekte uređenja otpadnih voda, tako da evo o tome sad još ne mogu pričati, ali vjerojatno će biti nekakvi bioprečistači, odnosno sabirne jame sa bioprečistačima koji bi evo zadovoljavale ta manja naselja na području općine Čačinci.
Osim sustava kanalizacije, radi se među ostalim i na drugim infrastrukturnim projektima u čačinačkom kraju. U tijeku je asfaltiranje ceste koja spaja Slatinski Drenovac i najpoznatije papuško izletište Jankovac, a uskoro kreće, ističe načelnik Mališ, i asfaltiranje Jankovačke ulice u tom selu. Gradit će se i dječji vrtić u Čačincima, a u planu je i gradnja tržnice u općinskom središtu. Još nam ostaje vremenska prognoza. Tijekom sutrašnjeg dana ponovno nas očekuje pretežno sunčano. U unutrašnjosti uz promjenjivu na oblaku, a ujutro mjestimice i maglu. Vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni u istočnoj Hrvatskoj, sjeverozapadni. Na Jadranu umjerena i jaka bura, podno Velebita s olujnim udarima. Biće svježije uz najnižu jutarnju temperaturu većinom od 3 do 8. Na Jadranu između 11 i 15. Najviša dnevna od 13 do 17. Na Jadranu od 18 do 21. i 2 Celzijeva stupnja. U cijeloj će Hrvatskoj biometeorološke prilike biti povoljne, omogućavat će dobru koncentraciju i radni učinak, te podržavati dobro raspoloženje. Ni meteoropati, ani kronični bolesnici neće imati tegobe uzrokovane vremenom. I u naredna 3 dana prevladavat će sunčano vrijeme, uglavnom suho, razmjerno vjetrovito, te postupno sve hladnije. Ujutro na kopnu mjestimice nas očekuje magla, ponajprije u kotlinama i uz rijeke, a u subotu danju i povećana na oblaka. U unutrašnjosti će povremeno puhati umjeren sjeveroistočni vjetar. Na Jadranu umjerena i jaka bura, mjestimice s olujnim udarima. Uz pad temperature na kopnu je mogući slab mraz, osobito u dane vikenda. Poštovani gledatelji, ovime smo stigli do kraja večerašnjeg dnevnika. Budite s nama i sutra u 19 sati. Do tada lijep pozdrav i ugodan ostatak večeri.